Moje ime je Danijel Lazarević i projektni sam koordinator programa Cyber Safety and Literacy koji je podržan od strane Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke. Naš cilj kroz ovaj program je bio edukovati učitelje, nastavnike, socijalne radnike, pedagoge i sve osobe koje rade sa djecom o opasnostima koje vrebaju na internetu, od pedofilije preko prosjačenja. Na edukaciji je učestvovalo preko 100 nastavnika, roditelja, stručnjaka iz osnovnih i srednjih škola iz cijele Bosne i Hercegovine. Najvažnije teme koje smo otvorili na edukaciji bile su nasilje među djecom u digitalnom okruženju, potom seksualni oblici nasilja nad djecom u digitalnom okruženju, a posebno smo razgovarali i apostrofirali problem novih oblika seksualnih rizika kojima su izložene djeca u digitalnom okruženju, a koji nastavnici, roditelji i stručnjaci uistinu nisu svjesni. Okosnica cjelokupne edukacije bila je posljednja tema, a to je trgovina djece putem interneta. Zaključak cjelokupne edukacije je bio da s jedne strane djeca su sve prisutna na internetu, internet je skoro postao njihovo prirodno okruženje, a s druge strane roditelji, nastavnici, stručnjaci još uvijek nisu u dovoljnoj mjeri educirani, spremni, niti imaju dovoljno saznanja i vještina da shvate sve rizike, probleme s kojima se djeca susreću. Zbog toga je potrebno dodatno educirati za digitalno okruženje i sve ono što ono sa sobom nosi. Kroz ova 4 edukativna modula imali smo priliku, pored ovoga teorijskog dijela gdje smo objašnjavali kakvim se problemima mogu djeca suočavati sve u online prostoru i kakve probleme mogu zapasti, imali smo priliku da radimo i ovaj praktični dio kako djeca se mogu zaštititi u online sferi. Tako da smo pokazali nastavnicima, profesorima i ostalima koji su sudionici bili ovoga projekta i ovih modula da osnovne postulate, koji su to osnovne stvari šta trebamo uzeti u obzir kada želimo da se zaštitimo u online sferi. I kroz te praktične primjere, kroz neke igrice i kroz sve to približili smo roditeljima i nastavnicima šta je to bitno da prenesu svojoj djeci i šta je to bitno da osiguraju djeci i u obrazovnim svim institucijama kako bi djeca bila online sigurna.